Prati ga jedan i po milijun ljudi, novi kripto projekti u redu čekaju da dođu kod njega da se pokažu svijetu. Međutim, da li je njegov utjecaj ipak toliki ili je sve samo napuhana priča, više u nastavku ostanite vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobro došli na kanal Kripto Tema. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, ljudi na pravom ste mjestu. Ako još niste, postanite subscriber ovog kanala. Biće mi drago da nam se pridružite. Isto tako moram napomenuti odmah na početku, jako važna stavka. Ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski. Niti kripto savjet, kripto tržište je rizično. Ja nisam financijski, niti kripto savjetnik. Sve ovdje je isključivo moje vlastito mišljenje. Vi, što ćete vi raditi na ovom kripto tržištu, uvijek mora biti isključivo vaša odluka rezultat vaših vlastitih istraživanja. Sad sam ovdje nešto primijetio, nisam imao u planu snimat, koliko je ovo sada već, gdje mi je sat, 11.40 u trenutku snimanja, video će vjerojatno nići još kasnije. Međutim, mi smo o ovome već pričali, Međutim, sad sam primijetio opet jednu situaciju. E, pričali smo o ovome, pisali smo o ovome već na, na Buy Me A Coffee. u našim videima za članove smo isto tako razgovarali dosta o tome. Ako niste član, e, pridružite nam se, onda možete sudjelovati u našim istragama, našim live streamovima samo za članove, za jumbo članove. Međutim, mi smo već pisali o njegovom utjecaju. E, želim vam sada pokazati. Iskočilo mi je da je on prije sat vremena, vidite ovdje, prije, prije sat vremena, objavio, imali su uh, taj X-Space i brojke su brutalne. Ja gledam 438 tisuća uh, prikaza, međutim ova ovdje brojka, ja gledam 68,6 tisuća slušatelja. Zaista velika, velika brojka, uh, velika brojka slušatelja. Ja gledam Captain, Captain Max Solana, je, je bio gost, novi projekt na početku, sama priča nije to neki masovni, veliki projekti, pa da vi kažete teško se tu pomiče tržište nije to Bitcoin, nije to Ethereum nije to Charles Haskinson gost pa trebaju milijarde se vrtiti da se cijena pomakne vamo ili tamo ovo su high risk low cap-ovi, on je čovjek koji prati 1,5 milion ljudi ja kažem, idem baš pogledati da li se tu nešto dogodilo, jer mi smo imali jako puno situacija u koje smo isprati ili u posljednje vrijeme kad se nije apsolutno ništa dogodilo nakon što bi neki projekti došli. Ovaj, kod Marina Fala i išao sam pogledati toga, toga kapetana da vidimo i odmah na prvi pogled gledam aj, aj priča, danas izginuli mnogi, ja gledam priča na, na, sat vremena kako to izgleda, onda sam bacio oko i vidio, na, na koj market kapu o, otprilike na sat vremena kad se to stavi. E, bilo mi je interesantno da pogledam i ja gledam ovaj sat, sat vremena od kad je, su oni a, kod Marijana Fala se pojavili doslovno nije se dogodilo apsolutno ništa nego jedan trend koji postaje zabrinjavajući kad je, kad je Mario na falu pitanju e, i prošli put smo to pratili za neke projekte, evo i sada izgleda da nakon što projekti odu, kod Marijana Fala najčešće nakon toga ide pražnjenje i da li u biti gostovanje kod njega služi za mnoge projekte isključivo da se stvori taj neki exit liquidity. Kao što su za mnoge projekte radili analize, ljudi nećete vjerovati, preko 70% kripto projekata Nekad su projekte eksplodirali kad odu na Binance. Sada imamo podatke preko 70% novih kripto projekata koji se pojave na Binance-u, nakon toga slijedi im pad. Zašto? Zato jer najčešće za mnoge od njih izlazak na Binance bude samo Uh, sell the news event, da se dogodi neka nova likvidnost i da mnogi kitovi prodaju i najčešće od toga svega ne bude ništa. Zato treba paziti, zato treba pratiti sve živo i neživo za neku bolju sliku i zato vas pozivam da posjetite i naš portal kriptoteme.io, ima novi članak, pogledajte još videa tu na kanalu nemojte zaboraviti 0% buy, 0% sell fee na za zato vam je link dolje u opisu ovog videa a mi se vidimo uskoro već u idućem.